Infinity televizija nastavlja s ciklusom emisija Otvoreno o. Dobar vam večer i dobro nam došli u večerašnju emisiju u kojoj ćemo ugostiti ministra unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije gospodina Slađana Bevandu. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dobar večer. Kako drugčije započeti ovo vaše gostovanje nego ipak ocjenom sigurnosne situacije prvenstveno u Hercegovačko-neretvanskoj županiji u svjetlu posljednjih nemilih događaja u Bosni i Hercegovini? Postoji jedna ocjena sigurnosti u županiji prema kojoj se kaže da je sigurnost na takvoj razini kako je najviše osjećaju građani županije, grada ili slično. Ako pogledamo ankete koje su nedavno bile u medijima, možemo vidjeti znači, da građani ipak se osjećaju dosta sigurnima u našoj županiji. Stanje sigurnosti u županiji inače može se reći da je dosta dobro i da nije različito od ostalih dijelova Bosne i Hercegovine. Naravno, u svijetu zadnjih događaja koji su jako nemili, koji su neki od njih su podvedeni pod terorizam, dakle, to stanje je u županiji dosta dobro i nastojimo da to stanje ostane tako. Evo, s obzirom i na te ankete koje ste spomenuli i samu sigurnost građana, možete li nam malo evo pojasniti tko zapravo brine za sigurnost naših građana na našim prostorima? Jesu li to samo evo policijske snage koje su okupljene pod okriljem županije? Pa o sigurnosti građana ove županije brine temeljem Ustava Uprava policije MUP-a Hercegovačko-neretvanske županije. Naravno da brinu i ostale policijske agencije, sigurnosne agencije koje djeluju na području ove županije. Evo, imala sam prigodu nazočiti nekim tribinama proteklih dana na kojima su građani pitali zbog čega, evo, nakon ovog pojačanja sigurnosti u županiji, zašto samo duge cijevi ispred policijskih i vojnih institucija. Pa evo, možete li i nama odgovoriti na taj upit? Pa ako se vratimo kroz vrijeme, vidimo da su mete terorističkih napada u Bosni i Hercegovini u zadnje vrijeme bili dakle policijske i vojne institucije, odnosno objekti, odnosno policajci i vojnici. Istih razloga dakle su prvenstveno osigurani znači policijski i vojni objekti. Naravno znači da i drugi objekti od značaja, ali građani znači su osigurani na jedan primjeren način, samo to možda nije toliko vidljivo kao što je to vidljivo ispred policijskih uprava, policijskih postaja ili vojnih objekata. Kada evo spominjete i to, možete li nam kazati, uopće govori li se o tome, je li bilo nekih izravnih prijetnji, evo, ne samo u posljednje vrijeme, nego s čim se vaši djelatnici inače suočavaju u svome radu? Pa dobro, izravni prijetnji prema MUP-u HNŽ-a ili prema građanima ove županije u zadnje vrijeme nije bilo, ali dakle u suradnji sa ostalim policijskim tijelima Bosne i Hercegovine, u suradnji sa Direkcijom za koordinaciju policijskih tijela smo znači povećali stupanj sigurnosti u našoj županiji, tako da je evo ove duge cijevi koje se vide oko naših policijskih objekata da su plod upravo te suradnje. Evo, svjedoci smo i nekih drugih vrsta napada na policijske djelatnike, pa čak i evo u proteklom razdoblju bilo je pojedinih napisa u medijima. Dosta toga se može često pročitati u Crnoj kronici. Evo, dakle, riječ je o napadima osoba u prekršaju, pa kako možete to prokomentirati? Dakle, tu svojevrsnu slobodu da netko sebi uzme za pravo napad na službenu osobu. Upravo tako. Dakle, ne samo da teroristi napadaju policajce i vojnike u Bosni i Hercegovini, već i ne samo da krimogeni elementi, dakle u svojim prekršajima, svojim kriminalnim radnjama napadaju policajce, već čak i počinitelji prekršaja uzmaju se za slobodu da u tim svojim radnjama napadaju policajce. Mi smo prije par dana imali jedan sastanak ovdje u našem ministarstvu svih zapovjednika iz uprave policije, dakle sa područja cijele županije, gdje smo o tome također raspravljali. Ako uzmemo statistiku, ta pojava je u našoj županiji možda najpovoljnija i najmanje izražena od svih županija u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno Bosne i Hercegovine. Međutim, smatramo dakle da se dignitet policajaca mora podići na veću razinu i mi na tome radimo i da se te pojave moraju maksimalno iskorijeniti.
Evo, spomenuli ste taj sastanak sa svojim kolegama. S kim inače koordinirate kako bi bila, evo, zadovoljavajuća sigurnosna situacija i u samom gradu i u županiji? Dakle, s kojim tijelima još surađujete? Pa ja sam kazao da je uprava policije MUP-a HNŽ-a zadužena za sigurnost građana i imovine u ovoj županiji i ovom gradu. Dakle, uprava policije ima svoju strukturu. Na čelu uprave policije je ravnatelj uprave policije, komesar policije MUP-a HNŽ-a, te kroz tri policijske uprave na području ove županije, kroz zapovjednike policijskih stanica. Dakle, postoji ta piramida koja je već uhodana i koja na neki način jamči sigurnost građana ove županije. Evo, dosta surađujete i sa obrazovnim institucijama, prvenstveno i sa školama. Svjedoci smo svake godine i na početku školske godine, ali i inače, da se brine i o sigurnosti djece u prometu, da se brine općenito o sigurnosti u prometu. Kad govorimo o toj sigurnosnoj situaciji, onda ne govorimo uvijek o onim nekim najtežim sigurnosnim aspektima. Pa evo, možete li par riječi, dakle, reći o toj suradnji s obrazovnim institucijama? Pa naravno, policija nije samo represivni aparat, policija mora biti i preventivni aparat i upravo ta suradnja sa obrazovnim institucijama, sa školama, na neki način je naša želja da policija djeluje preventivno, da u biti obrazuje mlade ljude, djecu, da poštuju i prometne znakove i promet i da bi se broj i nesreća, nezgoda, a nažalost i smrtnih slučajeva koji se dešavaju u prometu smanjio, odnosno da je bio eliminiran. Nastavimo, znači, i kroz akcije policije u zajednici, na primjer, da na neki način pojačavamo nazočnost policije u zajednici i da kroz suradnju sa građanima svoj posao što je moguće bolje obavimo. Ministarstvo unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije daje redovito svoje izvješće u protekla 24 sata što se sve događalo od tih svojevrsnih nemilih događaja što je medijima posebno zanimljivo. Pa evo, prema tim nekim statistikama koje imate i prikupljate, koji su oblici kriminaliteta najčešći? Da, vode se, dakle, doista vrlo opsežne i detaljne statistike i prema tim statistikama najčešći i najteži su, znači, oblici kriminaliteta koji su posebno izraženi u Mostaru. U gradu Mostaru su, dakle, razbojstva i razbojničke krađe. Također su nešto izraženi u zadnjem vremenu, znači, i prometne nezgode, gdje smo imali u 2014. godini oko 4% više prometnih nezgoda nego u 2013. godini. Ostali oblici kriminaliteta su u blagom padu 2014. godine prema 2013. godini. To je ono što je u vašoj nadležnosti, što zabilježite. Što je s daljnjim sankcioniranjem kako bi tih slučajeva bilo što manje i kako se ne bi ponavljali? Jer smo svjedoci kako najčešće iste osobe ponovno čine, dakle, takva nedjela. Dobro, veoma bitno je reagirati na vrijeme. Bitno je, dakle, kad se već počini neko djelo, bitno je pronaći počinitelje, bitno ih je predati tužiteljstvu i bitno je da tužiteljstvo radi svoj dio posla i da te osobe budu kažnjene na primjeren način. Na takav način se doista smanjuje, povećava sigurnost i smanjuje se broj potencijalnih kaznenih djela u ovom gradu i u županiji. Evo, je li točan podatak kako upravi policije Ministarstva unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije nedostaje oko 13% policijskih službenika? Da, nama naravno nedostaje određeni broj policijskih službenika, te su brojke skoro pa točne. Nažalost, već duže vrijeme, znači, nije išao prijem policajaca, policijskih službenika u našem MUP-u, u našoj upravi policije, a zbog odlaska u mirovinu, dakle, svakim danom imamo manje i manje policijskih službenika. Pogotovo je, znači, znakovito da, evo, u zadnjih par mjeseci, zbog najava novog zakona o umirovljenju, dobar dio policijskih službenika upisuje takozvani ratni staž, posebni staž i stječe uvjete za odlazak u mirovinu do kraja ove godine. To je već jedan problem koji je evidentan u našem MUP-u i mi ćemo ga nastojati riješiti u narednom vremenu. Postoji i volja vlade da se taj problem riješi što je moguće žurnije. Nećemo ga moći riješiti, znači, od jedan put, znači u jednoj godini, ali kroz jedan program u narednih par godina ćemo taj problem riješiti i dobit ćemo, dakle, u službi nove mlade policajce. Naravno da je vrijeme
učinilo svoje i biološka starost naših policajaca je vrlo izražena i doista postoji potreba da se kadar policijskih službenika u našem MUP-u zanovi. Kad to spominjete, znači trenutačno možemo kazati da je to stariji kadar. Koliko je dobro opremljena naša policija, koliko je dobro obučena? Dakle, može li se govoriti, evo, s vaše strane da je sve to na zadovoljavajućoj razini s obzirom na uvjete u kojima se radi? To uvijek može puno bolje. Mi činimo doista velike napore da se policija kvalitetnije opremi, da se opremi novim i zaštitnim sredstvima, novim sredstvima veze, novim odorama, novim vozilima i tako dalje, tako dalje. Vlada je to prepoznala, dakle, dio te opreme je već stigao, dio vozila je isporučen prije godinu i nešto dana, dio vozila, znači sad ide natječaj, će se raspisati natječaj za nabavku druge tranše vozila od onoga programa projekta o nabavci 100 vozila za Ministarstvo unutarnjih poslova naše županije. Dakle, drugi dio, treći dio će ići iduće godine. Također nastojimo da u okviru pravilnika o nabavci odora da ispoštujemo te rokove o nabavci odora. Također ćemo nastojati zanoviti i naoružavanje naše policije, ali i sredstva zaštite policajaca. Naravno i sve ostalo što je izustao, sredstva veze i sve ostalo. Kažem, postoji doista dobra volja vlade, ali i potreba ovog ministarstva, ne samo zbog nemilih događaja koji su se dogodili u proteklom vremenu, odnosno prijetnje terorizmom, već inače zbog učinkovitije policije postoji, znači, potreba da se policija kvalitetnije opremi. Na tome radimo i mislim da je to na neki način već vidljivo i fizički kada se vidi naš policajac na ulici. Mislim da su već primjerenije i pristojnije opremljeni nego što je to bilo prije nekog vremena. Evo, kad spominjete policajce... Ali to je stalni posao, to je proces, znači, gdje ne smijemo stati. Znači, to je proces koji se obavlja svakodnevno, se određeni dijelovi opreme, odnosno vozila i slično, zanavljaju. Spominjete policajce na ulici, odnosno u zajednici. Sve češće su vidljivi na našim prometnicama, dakle posebno na pojedinim raskrižjima kada je najprometnije u jutarnjim i poslijepodnevnim satima. Koliko je to, evo, nekako izašlo na dobar odjek u javnosti? Je li imate povratnih informacija? Pa mislim da je to javnosti dobro odjeknulo. Znači, svjedoci smo u gradu Mostaru problema u prometu zbog izgradnje kanalizacijskog koridora. Ti problemi su, dakle, svima nama problemi doista u prometu. I evo, prometna policija MUP-a HNŽ-a, odnosno stanica za sigurnost prometa Policijske uprave Mostar, nastoji odgovoriti na taj izazov i nastojimo, dakle, u nekim špicama prije podne, to jest ujutru kada se ide na posao i poslije podne kada se ljudi vraćaju sa posla, regulirati promet na nekim najfrekventnijim raskrižjima i mislim da ipak kada je tu policija, da promet ide puno bolje. Nastojimo doista da imamo na svim značajnijim mjestima u gradu nadzorne policajce, jer je i nadzorna policajaca na neki način jamstvo i prevencija da se neko loše djelo, prekršaj, kazneno djelo nešto dogoditi. Evo, zajamčena je sigurnost građana. Koliko je zapravo zajamčena sigurnost policijskih djelatnika? Nerijetko smo bili svjedoci kada bismo čuli kako policijski djelatnik nije mogao djelovati jer nema te ovlasti, a evo, bio je napadnut. Pa jesu li možda te ovlasti proširene? Radi li se možda na tome? Dobro, policajci, dakle, policijski službenici rade u okviru zakona, u okviru svojih ovlasti i, nažalost, njihov posao je takav, posao kolega je takav da često su u doticaju sa opasnošću. Naravno da oni neće prekršiti svoje ovlasti i nadamo se, činimo sve, znači, da ih opremimo, obučimo da bi ugroza policajaca bila što je moguće manja.
Spominjali ste malo prije kako Ministarstvo unutarnjih poslova ima dobru potporu vlade. Koliko je vlada u mogućnosti odgovoriti evo trenutačno na te zahtjeve koje je ministarstvo s razlogom i s opravdanošću ima, s obzirom evo prvenstveno i na financijske uvjete i na sve ostale, imali barem dobre volje i dobre suradnje kao podloge u vladi županije? Postoji dobra volja i dobra suradnja. Dakle, ja sam bio ministar i prošlo sazivu vlade, jedan dio mandata. I ovom sazivu vlade i postoji doista dobra volja i prošlo sazivu vlade, a i ovom da se dakle, pomogne Ministarstvo unutarnjih poslova i da se ministarstvo, odnosno rad policije, podigne na jednu višu razinu. To je, kažem, vidljivo već i kroz razne projekte koji se u tijeku i koji se realiziraju. Mislim da u proračunu ove županije koji nije tako mali, da se ipak mora naći sredstava da se primjereno opremi i policija. To je znači jedan stupova ovoga društva i sasvim sigurno većini građana ove županije, ogromna većina građana Mostara i županije je drago da vidi dobru, opremljenu, urednu i učinkovitu policiju. Mi ćemo na tome raditi znači, i u narednom vremenu. Godinama je neiscrpna tema bila, barem u medijima, izbor ravnatelja policije. Jesu li se konačno smirile strasti po tom pitanju? Pa dobro, nakon evo, već godinu i nešto dana, znači ravnatelj policije obnašao svoju dužnost, radio svoj posao. Dakle, on je imenovan 1.10. prošle godine. Bilo je određenih problema, određenih politikanstava oko toga. Međutim, i tužiteljstva i sudovi su kazali svoje. Dakle, ravnatelj policije izabran na jedan zakonit, legalan način. On svoj posao obavlja legalno, već godinu dana i nešto. Nitko, znači, što se tiče djelatnika ministarstva, odnosno ljudi kojima ravna ravnatelj policije, dakle, nitko ne dovodi u pitanje više jednostavno taj legitimitet. Mi imamo puno drugih problema, drugih obveza, drugih zadaća, izazova kojima se moramo posvetiti. Mislim da je potestiti to pitanje danas, a nakon što su pravosudna tijela kazala svoje, mislim da je jednostavno doista politikanstvo. I evo, ja bih zamolio doista da se u buduće okrenemo novim izazovima koji nas čekaju, a da ono što je prošlo, a što je legalno biti, da se time više ne bavimo na jedan politikanski način. Možete li nam kazati par riječi o samim nadležnostima Ministarstva unutarnjih poslova, s obzirom ako uzmemo strukturu policijsku i u državi i u entitetima, pa evo i tu županijsku, onda i na niže razine? Pa dobro, Ministarstvo unutarnjih poslova, županijska Ministarstva unutarnjih poslova su autonomne policijske agencije koje imaju svoje određene ovlasti i svoje nadležnosti i mi znači djelujemo u okviru tih nadležnosti. Znači, javni red i mir, sigurnost građana znači su isključivo i nadležnosti županijskog ministarstva unutarnjih poslova. Neke druge policijske agencije imaju neke druge nadležnosti i te se nadležnosti znači ne preklapaju, već se dodiruju. Kako je vaša suradnja sa Federalnom upravom policije, sa Agencijom za istrage i zaštitu, dakle s tim nekim uvjetno rečeno višim razinama? A suradnja je odlična i svakodnevna. Dakle, komunikacija je znači tu neprestana. Kažem, naše se nadležnosti ne poklapaju, dodiruju se i ta suradnja, kažem, teče jako dobro, kontinuirano, svakodnevno i tu doista nema nikakvih problema. Evo, spominjali smo vaše kolege koji su izravno na terenu, ono što je vidljivo našem oku. Dakle, oni koji su po uredima u pojedinim odjelima, možete li nam dakle kazati par riječi o tim odjelima koji su tamo? Pa dobro, struktura ministarstva je dosta jasna. Ministarstvo sastoji od dvije uprave, uprava policije, uprava za administraciju i potporu. Same riječi kažu o čemu se radi. Dakle, ministarstvo je ovo dosta veliko ministarstvo, ima veliki broj poslanika, veliki broj i policijskih službenika i poslanika. Svak radi poslove iz svojih nadležnosti. To je to. Evo, pitaću vas i za još jednu prilično aktualnu temu. Hrvatski ministri su nedavno odbili potpisati jedan sporazum. Riječ je o sporazumu uzajamnoj i operativnoj pomoći između policijskih snaga na razini Federacije Bosne i Hercegovine. Pa evo, možete li nam i to prokomentirati? Pa to se može uzeti dvojako, može se posmatrati ovako i onako. Dakle, taj sporazum doista
čak nije ni potreban, jer zakon daje sasvim, dovoljno prostora za suradnju, znači policijskih agencija, policijskih tijela, i jednostavno se to dešava, kažem, svakodnevno. Međutim, taj sporazum nije problem, ali je problem što je prvi draft sporazuma koji je nama došao iz Federalne uprave policije, to je Federalno ministarstvo unutarnjih poslova, išao u tom smjeru da se minimizira uloga županijskih ministarstava, a da se uspostavi dominantna uloga federalnog ministarstva. Dakle, sve su policijske agencije autonomne i ravnopravne i na takvoj osnovi, na takvoj bazi se može graditi suradnje. Kažem, sporazum nije ni nužan za suradnju policijske agencija, jer ta suradnja je tako i tako već traje, i to jako dobro. Evo, Hercegovačko-neretvanska županija graniči zapravo i sa Europskom unijom, možemo tako slobodno kazati. Koliko vam je to donijelo možda nekih otegotnih okolnosti u vašem radu, možda nekih olakotnih? Imate li uopće kakva je tu suradnja, ili je to sve prepušteno, dakle, na tu državnu razinu, eventualno graničnoj policiji ili slično? Pa da, naša županija, dakle, ima doista veliku granicu sa Europskom unijom, sa Hrvatskom, pogotovo u južnom dijelu, na području Neuma i posebice Ravnoga. Dakle, mi u jednoj velikoj liniji graničimo sa Republikom Hrvatskom. Ovlasti, dakle, čuvanja granice spadaju na nadležnost državne granične službe, i mi tu nemamo, dakle, na samoj granici neke ovlasti. Međutim, svakako znači da, pogotovo u općini Ravno, da naša policija, naša policijska ispostava je vrlo opterećena zbog toga što je taj dolje dio, to područje, veoma izazovno. Dolje se odvijaju mnoge stvari, područje je veliko, a broj specificiranih i raspoređenih policajaca je dosta mali. Ali nastavimo, dakle, i u tim uvjetima pokriti to doista veliko područje i poboljšati svakodnevno uvjete u kojima ti policajci rade. Evo, vjerujem da u svakodnevnim kontaktima razmjenjujete informacije, komunicirate, surađujete, to je neminovno, u zajedničkim akcijama. A koliko po onom drugom, možda edukativnom dijelu surađujete kada je u pitanju obuka, evo, vaših kolega? Pa, veoma su česti seminari, razne obuke gdje mi šaljemo svoje djelatnike, svoje policijske službenike ili djelatnike ministarstva, i to je maltene svaki tjedan postoji neka obuka. Te obuke odvijaju ili kod nas ovdje u našem ministarstvu ili negdje u nekim drugim ministarstvima, i odaziv je uvijek dobar. Nedavno smo imali, znači, jednu obuku koja je bila ovdje kod nas u ministarstvu. Bila je međunarodna, znači, jedan konferencija gdje su sudjelovali, znači, i specijalisti iz Austrije, tako da, evo, na takav sličan način se organiziraju i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine obuke, stalni sastanci, edukacije stalne, tako da, kažem, naši djelatnici sudjeluju uvijek vrlo aktivno na takvim obukama, edukacijama. Da, svi znamo, evo, koliko je zapravo važna ta obuka, edukacija sama. Koliko mi, evo, uspijevamo, opet se vraćamo na te naše uvjete u kojima se živi i radi, pratimo zapravo sve te europske i svjetske standarde? Pa, kažem, nastavimo pratiti, dakle, svjetske standarde. Ova obuka koja je bila organizirana kod nas ovdje u našem ministarstvu bila je vezana za rad operativnih centara, gdje smo nastojali, dakle, primiti iskustva iz Republike Austrije, koja to radi jako dobro. Bili su, znači, uključeni djelatnici svih ministarstva unutarnjih poslova iz federacije, djelatnici drugih agencija, SIPE, OSE, MUPA, RS-a, koji gravitira u našem području, stanice javne sigurnosti Trebinje, tako da smo, evo, nastojali proširiti vidike u toj oblasti. Nastojat ćemo kroz neko vrijeme naše ljude koji se bave time, koji rade isključivo na tim poslovima, poslati Austriju da vide izravno na licu mjesta kako se to radi. To je jedan sam primjer. Ovdje smo, znači, uradili još jednu korak dalje, gdje ćemo nastojati kroz taj projekt TAIX koji je bio kod nas organiziran. Nastojat ćemo, znači,
i opremiti naše operativne centre sa kvalitetnim opremom kroz evropske fondove. Kad spominjete širenje vidika, moramo spomenuti informatizaciju, moderne tehnologije koje se sve više koriste. Evo, postavljanje kamera diljem grada. Koliko je to zapravo urodilo plodom? Pa ne samo gradu, već u cijeloj županiji. Dakle, mi smo maltene sve općine u županiji pokrili videonadzorom, video sustavom. U Mostaru smo možda najmanje otišli u tom segmentu. U Mostaru, nažalost, još uvijek ovaj sustav radi u onoj testnoj fazi i treba će još dosta da se on pusti u puni pogon. Mi nastavimo dakle da neki krajnji cilj naš je da se svi ti sustavi uvežu i cijele županije uvežu, znači jedan sustav koji će biti ovdje kod nas u MUP-u Mostaru. I dakako da nam taj video nadzor i svi znači informatički sustavi pomažu policajcima, ljudima koji rade operativno, pomažu im dakle u izvršenju njihovih zadaća. Malo smo znači Mostaru zapeli iz dva razloga. Iz razloga što u gradu Mostaru ne funkcionira gradsko vijeće, pa ne možemo završiti zakonske regulative koje su potrebne da bismo do kraja pustili taj sustav u pogon. A s druge strane, malo smo se i okrenuli nekim drugim prioritetima financijski, tako da ćemo sačekati da se u gradu završi priča oko gradskog vijeća, da se gradsko vijeće konstituira, da se da zakonski riješimo tu stvar, pa ćemo nastojati završiti znači i taj sustav u gradu Mostaru i zakružiti sustav u cijeloj županiji, iskustva iz općina, a iz Mostara ovo što imamo znači zadnjih godinu dana je nešto, govore da je to jedna jako dobra stvar, jedan sustav koji umnogo pomaže policajcima da svoj posao lakše i kvalitetnije urade. Evo, kad spominjete te prioritete, koji su projekti kojima ćete se u bliskoj budućnosti okrenuti, na kojima se zapravo možda već i radi? Pa prije svega moramo, što je moguće prije, rekao sam, primiti određeni broj djelatnika i kroz jedan program znači zanoviti policijski kadar u našem MUP-u. Znači, to je prioritet, znači prijem, edukacija i uvođenje u službu djelatnika, odnosno popuna policijskih službenika u upravi policije. Dalje, vrlo nužno nam je, što je moguće prije, policiju opremiti zaštitnim sredstvima i modernim oružanjem. O tome već razmišljamo i na tome nešto i radimo. Dalje, znači, završit ćemo projekt nabavke vozila koji je započet već prije godinu, dvije dana. Da pomenem samo znači, da su najmlađa vozila u našem voznom parku stara preko 10 godina i evo sa ovim novim zanavljanjem. Znači, stvorit ćemo preduvjet da se kroz narednih par godina ili narednih nekoliko godina znači smanje troškove održavanja, ali i da policija djeluje bude puno učinkovitija sa novim voznim parkom. Također nam je nužno uspostaviti što je moguće prije novi sustav veze. Dakle, mi još uvijek imamo stari, zastarjeli analogni sustav veze. Nastojat ćemo što je moguće prije uspostaviti novi digitalni sustav veze u našem MUP-u. I još mnogo, mnogo novih projekata. Naravno da sve ovisi, do toga dosta ovisi o financijskim sredstvima, ali dosta toga ovisi znači i o nama i o našoj ažurnosti da te projekte pokrenemo. S obzirom na velike planove i na to što se još sve treba učiniti, onda se ipak može ocijeniti protekla godina i proteklo razdoblje zadovoljavajućim, s obzirom da se još treba puno, puno toga učiniti. Evo, ja ću vas upitati još također i za suradnju s građanima. Od iznimne važnosti pretpostavljam i da vam je ta suradnja s građanstvom, pa je li ona na zadovoljavajućoj razini? Kako ju vidite? Pa suradnja sa građanima je dakle dosta dobra, mada bi mogla biti puno bolja. To vas pitam u svjetlu dakle prijava svojevrsnih nedjela koji čine neki drugi, koliko su građani na tom planu spremni surađivati i koliko možda strahuju zbog eventualne anonimnosti ili neanonimnosti ako prijave neki od slučajeva. Pa upravo o tom i govorim, dakle ta bi suradnja mogla biti puno bolja.
Dakle, suradnja u ovom dijelu prijave je dosta dobra, ali u ovom dijelu građana kao svjedoka znači je dosta loša jer se ljudi još uvijek boje za svoju sigurnost. Mislim da trebamo svi shvatiti znači da je sigurnost naše zajedničko na neki način dobro, da je sigurnost ambijent koji se stvara i da je sigurnost u biti potiče ne od policije koja treba sigurnost da nametne, već od građana koji trebaju tu sigurnost da izgrade. Policija je samo znači aparat, sustav koji će pomoći znači da se ta sigurnost i provede u nekim zakonskim okvirima. Ja apelujem doista na građane da urade i rade upravo ono što rade građani u svim razvijenim zemljama Europe, da budu u biti i oni dio ovoga sustava sigurnosti na čelu kojega je samo policija kao jedan prostoran dio. Evo, vi ste odgovorili zašto prijaviti, kako, na koji način prijaviti, je li najjednostavnije na onaj broj 122 ili ima i drugih načina? Pa, prijavi se može telefonom na taj broj koji ste vi kazali, može se prijaviti policajcu ili policijskoj patroli koja je često stalno u obhodnji gradom i na sličan način. Evo, na kraju ću vas također upitati što biste mogli poručiti evo i našem gledateljstvu i našim građanima kako bismo svi živjeli u nekom boljem svijetu, bili zadovoljniji i sigurniji. Pa ja bih poručio građanima da ćemo se mi kao profesionalci u Ministarstvu unutarnjih poslova boriti da ovo ministarstvo bude što je moguće profesionalnije, da svoje poslove obavlja što je moguće bolje, da policija bude što obučenija, što kvalitetnija. Molim građane znači da zajedno s nama grade ovaj sustav sigurnosti, da nam pomognu koliko je moguće svojim i predlozima znači i svojim sugestijama da ovaj sustav potrebimo na višu razinu. Samo zajedno, znači u jednoj interakciji građana, policije, znači građana iz službi sigurnosti, možemo stvoriti jedno sigurno okružje za život svih nas, za život naše djece i za budućnost svih nas. Još nešto što sam vas zaboravila upitati, ja vjerujem da je vrlo bitno uloga medija u izvješćivanju. Dakle, evo, nas uvijek zanimaju informacije i najčešće ih dobijemo, čak i pravodobno informacije iz Ministarstva unutarnjih poslova, ali evo, što bi bio vaš apel medijima, koliko vam možda nekad znaju mediji otežati u nekim vašim poslovima? Pa vidite, mi smo na kolegi ministarstva donijeli jednu odluku da na našoj web stranici bude sve ono stavljeno na stranicu, sve ono što mediji, odnosno javnost, može i treba da zna. Naravno da one informacije koje su bitne za istragu i koje bi mogle ugroziti istragu, da ih nećemo staviti na stranicu. I doista, kada bilo tko otvori svako jutro web stranicu ministarstva, one informacije koje u biltenu imaju znači naše službe, dobar dio tih informacija se nalazi i na našoj stranici. I to je odnedavno i mislim da je to jako dobro. Mediji nastojimo znači i kroz naše službe za odnose sa javnošću da mediji budu pravovremeno informirani, jer tamo gdje nema informacije onda caruju špekulacije, a to nije dobro. Naravno, i mediji su, moram reći, većina medija vrlo dobronamjerna i razumiju dakle da mogu dobiti ono što mogu dobiti u tom momentu, a cjelokupnu informaciju dobit će znači kada se završi istraga ili slično. Ja evo molim i medije znači na suradnju, molim ih da jednostavno u nekom momentu kada policiji treba malo i mira da neki posao uradi do kraja, da to razumiju. Informaciju će dobiti sasvim sigurno. Ministarstvo ovo MUP HNŽ-a nije neko stari SUP zatvoreni gdje su spuštene ruletne i naučene zavjese. Dakle, mi smo otvoreni za javnost, ali razumijete da ipak određene stvari koje se ovdje rade zbog istraga, zbog cilja koji hoćemo postići, ne mogu biti u svakom momentu dostupne svima. Na kraju, kada se sve riješi, javnost će imati pravovaljanu informaciju. Zahvaljujemo vam na suradnji i vama i vašim kolegama. Hvala vama. Lijep pozdrav.
Evo, cijenjeni gledatelji, naš večerašnji gost bio je gospodin Slađan Bevanda, ministar unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije. Do sljedećeg druženja u četvrtak u 20 sati. Lijepo vas pozdravljamo.